Pa dakle, evo, jutros su, dakle, dogodila se ta uhićenja, one su rezultat izvida koje je USKOK podizivalo svo ovo vrijeme, dakle, tu se zapravo pokazuje, dakle, da je USKOK radio svoj posao i bio kritiziran. Dakle, u Republici Hrvatskoj imamo 1700 sudaca i 600 sudskih savjetnika. Uhićenje sudaca svakako baca lošu sjenu na hrvatsko pravosuđe, međutim ovo pokazuje da nema nedodirljivih, da je svatko treba odgovarati za nedjela koja počini. Ono što ja mogu istaknuti, a o čemu što Ministarstvo pravosuđa i uprave radi zadnjih nekoliko mjeseci, to je taj antikorupcijski paket, dakle u suradnji sa sigurnosno-obavještajnom agencijom mijenjat ćemo zakon o sigurnosnim provjerama na način da se uvedu sigurnosne provjere za suce, dakle te sigurnosne provjere je bilo svake 5 godina, do sada imamo sustav da se suci sigurnosno provjeravaju prilikom ulaska, prilikom imenovanja za suce, a sada bi dakle uveli sigurnosnu provjeru svakih 5 godina, odnosno ako postoji potreba i u samom sporazumu pokušamo riješiti kroz donošenje novog sporazuma, tako da ćemo mi sa naše strane pokrenuti procedure, postupak Vlade Republike Hrvatske da se krene u izmjene toga sporazuma, jer naravno postoje, uočili smo da postoje određene manjkavosti u praksi, te ćemo u tom smislu i reagirati i ići u izmjene sporazuma. Pitam vas to iz razloga, evo recimo danas SDP-ova oporba u Saboru poručuje Zdravko Mamić je reformator hrvatskog pravosuđa. Dakle, to je populistički stav, naravno SDP je imao priliku mijenjati pravosuđe, ali ne sjećam se da smo učinili nešto što je ostalo u sjećanju